tradicionalna izložba udruge Hrvatska žena Stubičke Toplice, Uskrs je. Tako je, kao što ste rekli, evo, otvara se tradicionalna izložba udruge Hrvatska žena i turističke zajednice pod pokroviteljstvom općine Stubičke Toplice u susret Uskrsu. Kao i uvijek, članice udruge Hrvatska žena pozvale su da i okolne udruge, pa kao školu, vrtić, društvo Naša djeca, slobodne umjetnice, centar za rehabilitaciju Pustodol, da uveličaju ovu našu izložbu i da se predstave svojim lijepim uracima. Vidimo, ima puno uradaka, imali možda nekih novih stvari? Pa ima puno uradaka i uvijek je puno novih stvari, puno novih ideja, puno novih kreacija. Ulazeći u ovu prostoriju oduševila me ova raskoš proljetnih boja, proljetnih motiva i naravno uskrsnih motiva. Ova mala prostorija općine Stubičke Toplice puna je veselja, puna je dječjih glasova, dječjega smijeha i naravno puna boja i puna topline, što je najvažnije u ovo preduskrsno vrijeme. Naravno, izložba je prodajnog karaktera, kad se može vidjeti, kad se može neke kupiti? Izložba je prodajnog karaktera putem donacija građana, može se razgledati tijekom cijelog ovog tjedna u radno vrijeme općine od 7 do 15 sati. Ja već dugi niz godina Uskrsu organiziramo ovu izložbu u organizaciji Udruga Hrvatska žena Stubičke Toplice i stvarno svake godine nas oduševe svi ovi radovi naših najmlađih, od vrtića do školaraca, a isto tako i članica Udruga Hrvatska žena, ali još i određenih drugih udruga i gospođa Marija Čukaj, koja je stvarno naša poznata umjetnica i koja svake godine evo, iznova nas iznenadi sa svojim radovima. Jedna svaka godina nova vrijednost koja obogaćuje našu kulturnu baštinu, čuva tu nekakvu tradiciju i ono što je najvažnije je da prenašamo nekako znanje i tradiciju na naše najmlađe, a upravo evo, danas su s nama najmlađi vrtičarci koji će nam pripremiti jednu svoju točku i to nas iznova veseli jer biti nemate tu puno što više izmisliti. Jaja su jaja, nekakva ta tematika za Uskrs, ali ponavljam, ta tradicija prenašanja najmlađe je ono najvažnije i stvarno ga zahvaljujem se ovim putem udruzi Hrvatska žena i svim onima koji svih godina sude sa nama, što čuvaju ovu tradiciju i nadam se da će ovo potrajati još puno godina. Tradicionalno na našem trgu Vladimira Bosne, na popularnoj špici, manifestacija došla do Buzin, gdje također prezentiramo svim, znači mještanima, ali i onim turistima i dobronamirnicima, sve znači proizvode naših OPG-ova, isto tako i osnovne škole i dječjih vrtića, gdje kroz ona 2-3 sata također u nekakvom preduskrsnom raspoloženju dočekujemo taj, ajmo reći, najveći katolički blagdan i u nekakvom dobrom duhu pokušamo se svi skupa lijepo podružiti. Svi oni koji će biti, ajmo reći, neprodani, će se izložiti na sajmu Došla u Buzem i također svako od posjetitelja može si uzeti jedan lijepi, stvarno unikatni suvenir za Uskrs po jako pristupačnim cijenama, a time pomoći evo, našim udrugama, a i našim najmlađima.